Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dakle, Prisnik Milanović je danas naprasno napustio proslavu godišnjice početka vojno-oslobodilačke operacije Bljesak i to zbog toga što je tamo bilo nekoliko branitelja sa majicama hosa na kojima stoji onaj zamislite strašni pozdrav za dom spremni e sad kako to razumjeti dakle je li milanović osoba koja nije osobito inteligentna pa ne razumije da na ovaj način samo stvara nove podjele u, u hrvatskom društvu u hrvatskom narodu da ovaj na taj način zapravo odstupa od ovih svoji nekih najava da želi biti nekakav hrvatski novi državnik koji bi eto, bio predsjednik svih Hrvata i građana Hrvatske koji bi radio na, na premošćivanju raznih a, prijepora sukoba unutar, unutar našega društva, koji bi to radio na izmirenju na, da se konačno ok, pre, o, prestanemo okretati prošlost i okrenemo budućnosti. Ne? Međutim, evo Milanović nikako da okrene glavu od ostraga pa da ju smjeri prema naprijed. E sad postavlja se pitanje o čemu se tu radi, ne? je li Milanović dakle samo jedna osoba sa neodređenim šta ja znam mogli bi reći narcisoidnim poremećajem pa ne može kontrolirati svoje emocije ili je to ipak možda dio nekog smišenog plana. E, kad se radi takva jedna analiza, uvijek se postavlja pitanje tko od toga može imati koristi. E sad s obzirom da su uskoro ovaj po svemu sudeći u srpnju izbori za parlament logično se postavlja pitanje dakle tko će od ovakvog milanovića skupiti najviše politički poena ako milanović nastavi ovako evo sad u pet dana drugi, njegov, drugi e, njegov incident ovakve naravi po svemu sudeći namjerava nastaviti s tom praksom jer uskoro će nam biti razni praznici, dan državnosti, pa ovaj, antifašizma, pa ne znam kaj ono, 26. koji već, eh, dakle bit će tu cijeli niz prigoda i to upravo, po svemu sudeći, u vrijeme najžešće izborne kampanje. Sa ovakvim Milanovićem eh, SDP ima vrlo malo, vrlo male šanse da, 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 da pobjedi na parlamentarnim izborima, jer ovakve reakcije Milanovića će sasvim sigurno pridanjeti novom polariziranju hrvatskog biračkog tijela i to na način da će jedna značajna većina hrvatskog naroda osuditi ovako Milanovićovo ponašanje i pristati za one političke opcije koje ne stoje iza Milanovića. A iza Milanovića jel, stoji SDP i cijela ta ljeva falanga u Hrvatskoj. Znači, Davor Bernardić bi se trebao ozbiljno zapitati odnosno tići kod Milanović reći pa dobro Zorane šta nam to radiš. Jer ovakav Milanović zapravo sa ovim svojim postupcima najviše pogoduje hadezeu ali možda još više Miroslavu Škori, kao jednom rekli bi malo onako desnijem u odnosu na, na HDZ koji pokušava taj jedan centristički dio zauzeti centrizi, cen, taj centristički dio biračkog tijela a koji u ovakvim situacijama će se bitno suziti znate kad se rade ti, kada se frcaju ovake političke izjave onda se uvijek dolazi do, do uh, približavanja nekim uh, ekstremnim dijelovima političkog spektra a u centru ostaje, ostaje jedan manji dio ljudi dakle po svemu sudeći milanović vodi kampanju za HDZ i za miroslav škoru i za eventualno još te neke stranke i strančice koje će u tom političkom spektru tražiti svoju priliku Uh, neposredno nakon predsjedničkih izbora razgovarao sam sa onim takozvanim dobro obavještenim izvorima i sad tu su onako izliše neke informacije o tome kako su i Zorana Milanovića i Miroslava Škoru podupirale određene i američke i ruske uh, obavještajne ili neke druge službe koje su njih podupirale na putu da, da, da zaozmu važne pozicije u hrvatskom političkom prostoru, pa je tako za izbor predsjednika države prema tim, jel, dobro obavještenim izvorima, izbor na Milanovića i kad se pogleda zapravo što se događalo u kampanji, kako je u zadnji čas miroslav škoro zapravo dosta uh, dosta neuvjerljivo sjećamo se onog njegovog, uh, njegovog nastupa na sučeljavanju na haerteu dosta neuvjerljivo ovaj uh, branio svoju poziciju kao predsjedničkog kandidata a nakon toga u drugom krugu je pozvao građane da ne izađu na glasanje tu je on zapravo svjesno ili nesvjesno ovaj uh, u konačnici ipak pomogao Zoranu Milanoviću da postane predsjednik države. Prema tim istim ovavšnim izborima, dobro baveštenim izborima, jel dakle interes Amerikanaca je trebao biti da imaju svog čovjeka koji na, na, će kontrolirati uh, tu jednu vojnu komponentu na prostoru Hrvatske, a tu Zoran Milanović kao vrhovni zapovjednik Oružanih snaga svakako ima um, presudnu ulogu u tim u takvim nekim mogućim situacijama ako bi došlo do nekih do nekih e, ratnih ili poluratnih ili kakvih već situacija e, S druge strane interes tih nekih ruskih ka kapitala ili, ili poslovnih krugova recimo e, je svakako ulaz u gospodarstvo to je taj jedan snažni e, prodor u hrvatske gospodarske prostore i tu se može prepoznati u pozadini Miroslava Škore temeljem nekih ljudi koji se nalaze oko njega kako tu stoji preko Peveca i PPD-a eh, dosta snažno prisutan taj takozvani ruski financijski eh, interes preko jel, jeftinog plina koji, koji se koji PPD dobiva eh, od njih eh, i sad tu se onda mogu neke određene, određena nagađanja upravo ovako na ovoj razini voditi. Međutim, uvijek treba promatrati rezultate. Znači ono što se dogodilo u kampanji, što sam ranije rekao kako je Milanović postao predsjednik i svakako ono što Milanović danas radi, a čini se kao da vraća duh pa ovakvim svojim žestokim izjavama zapravo najviše pomaže kome dakle Miroslavu Škoru i njegovoj političkoj opciji koja je vjerojatno dakle, taj jedan, jedna, jedna, jedna treća opcija koja bi mogla ući u taj duopol SDP-a i HDZ-a i zauzeti jedan značajniji dio prostora u, u parlamentu, a samim time onda i ostvariti određeni, određeni utjecaj u, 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 u vođenju države, odnosno u izvršnoj vlasti jer mala je vjerojatnost da, da bi HDZ mogao sa bilo kime ići u koaliciju, pogotovo u takvom e, nekakvom poretku koji je vidljiv sad iz ovih nekih najnovih istraživanja javnog mijenja, gdje se kao, kao treća izvjesna opcija pojavlja isključivo Miroslav Škoro, dok ove neke druge stranke su, e, čini se, ispod prolaska izbornog praga. Dakle, to znači da bi zapravo nakon ovih izbora vrlo vjerojatno Hrvatskom mogla upravljati koalicija HDZ-a i, i liste Miroslav Škore. To dužno ne mora značiti ovaj, ništa tako strašno loše, a, a opet ne mora značiti ništa pretjerano dobro, jer uvijek kada se, kada se ovaj, a, u, za vrijeme obnašanja vlasti otplaćuju dugovi iz vremena kampanje to onda nikad nije dobro za uh, za zemlju o kojoj se radi ne, dakle, ali dobro o tom potom vidjet ćemo kako će se događati stvari kako bilo osim, osim toga to su zapravo sve neka, uh, neka uh, neke onako kako bi rekao informacije koje kruža ovim eterom nitko zapravo u, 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 osim ljudi koji su sudjelovali o tome ne može u potpunosti biti siguran što je toga istina ali evo možemo promatrati stvari temeljem onoga što se događa znate ono pogledajte kakav je rezultat pa ćete onda otprilike moći prepoznati i pretpostaviti tko je bio zainteresirana strana da se takav rezultat postigne međutim ovdje je najstrašniji u cijeloj toj priči zapravo ponašanje e, zorana milanovića koji e, eto poziva se na, na, na ne znam kršenje nekakvih zakona preporuka ustavnog suda i tako dalje a zaboravlja to vijeće za suočavanje s prošlošću koje je donijelo pravovijek da se e, e, znakovlje hosa može koristiti javno znači legalno u prigodama komemoracija ali proslava nekih ovaj, važnih događaja za hos a Bjesak je svakako onda jedna od tih situacija. Međutim, zanimljivo je da ta ljeva falanga, koja, evo sada kritizira ovo, zaboravlja taj jedan sitni detaljčić, jel dakle to kako je konačno donešena ta odluka koja bi treba, koja jest uh, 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 trenutno, dakle, ona koja ima određenu i zakonsku snagu i pozivaju se, dakle, na tu odluku, raniju odluku Ustavnog suda, traže reakciju policije i tako dalje. I zapravo tu se vidi da ta lijeva falanga, jednostavno ima potrebu svaki trenutak nekakvog zajedništva hrvatskog naroda pokvariti, unakaziti i preusmjeriti u nešto što nema veze. Dakle, radi se o, o, proslavu, o proslavi jedne velike, važne hrvatske vojne oslobodilačke akcije kao što je Bljesak i umjesto da se tome dade onakva pozornost kako to zasluže, da to bude jedno slavljeničko, a, trenutak da, da se o tome priča o toj velikoj veličanstvenoj pobjedi hrvatske vojske e, sad namjerno oni dakle preusmjeravaju sve na zds dakle tu se vidi zapravo ta jedna mržnja te lijeve falange prema a, hr svemu što na neki način a, mm, čini hrvatski identitet Dakle, nešto što, što, što jasno govori o snazi i sposobnosti hrvatskog naroda. Ne? I dakle, ta mržnja koju, ta, koju ljeva falanga ima prema hrvatskom narodu je ono nevjerojatna. Nevjerojatna. Ona je nevjerojatno žilava u, u tim ljevičarskim krugovima i ona se održava bez obzira ovaj, o kojoj državi se radi, da jednako je takva bila i za vrijeme Jugoslavije, jednako je takva bila i za vrijeme drugog svjetskog rata, jednako je takva bila za, i u ranijim razdobljima, da ne idemo sad tamo do, do Austro-Ugrske, ali uvijek je ta, ta, lijeva falanga na jednaki način mrzila hrvatski narod, mrzila je uspjehe hrvatskog naroda, mrzila je pobjede hrvatskog naroda. Evo, najve, recimo, posljednje čega se sjećamo kada su se vratili naši ovaj nogometaši sa, sa, iz rusije sa, sa osvojenom srebrnom medaljom ta lijeva falanga je morala pokvariti ono slavlje na trgu bana jelačića i tako dalje ali mislim u cijelom nizu slučajeva koje možemo ovaj, koje koje pratimo oni će pod svaku cijenu temeljem te svoje neke patološke mržnje koja u njima živi eh, raditi sve što mogu kako bi kako bi nanijeli štetu zapravo hrvatskom narodu ali kako to obično biva u, u, u životu u povijesti u ovom našem svijetu upravo činjenica da to stalno čine jasno govori da u tome ne uspijevaju i da su zapravo stalno u toj nekoj defanzivnoj poziciji gdje takvim provokacijama pokušavaju ovaj svoj plan realizirati a eto ni sami nisu svjesni da, da taj plan je nešto što je nemoguće ostvariti no dobro e, ipak ono što je možda najzanimljivije dakle to je ono sjetimo se milanovića e, iz vremena kampanje kada je pričao da, će, da on želi biti predsjednik sa karakterom e, eto sad smo vidjeli kakav je to nemogući karakter karakter koji ga zapravo onesposobljava da bude predsjednik svih ljudi u, državi Hrvatskoj, znači Hrvatskog naroda i ta, isto tako evo, ljudi koje stalno se pozivaju na građan i tako dalje, pa da im eto i to spomenemo. Dakle, Milanović nije u stanju biti predsjednik svi upravo zbog tog svog čudnog karaktera koji ga onemogućuje, koji ga stalno usmjerava u tu jednu ljevu stranu i on bi htio biti predsjednik samo jednog dijela Hrvata, a vjerojatno bi kada bi bila neka druga vremena iz razdoblja ovaj njihovih pravnih e, predaka vrlo vjerojatno bi krenuli u oštar obračun sa tim dijelom znači sa većinom hrvatskog naroda ko što su i radili tamo od 45. pa nadalje ne zanimljivo je zapravo cijeloj toj priči da je od nedavno, od onog incidenta u Jasenovcu, kada je rekao jel, da Hosovu ploču treba baciti u smeće, Zoran Milanović je odjedno postao najbolji prijatelj Milorada Dodika i Aleksandra Vučića. I zapravo to prijateljstvo se evo sada produbljuje ovakvim novim potezom. I taj karakter na koji se Milanović pozivao razotkriva... On je, sjećamo se, ga je započeo kampanju, najavio je da... Da, da, da je eto politički sazrio, da, da se je promijenio da će sada biti drugačiji u odnosu onu kakav je bio za, kad je bio predsjednik vlade <laughs> međutim on se nije promijenio on je postao očito još gori i sad ako je istina ono što sam ranije pričao o tome da, je sad, da su se sad tu umiješale nekakve ruske američke ovaj, službe onda je to još kako bih rekao još jedan stupanj gore jer onda od tog karaktera nema ni jer ako je on sada ovaj se pristaje na takve nekakve faustovske ugovore da, da sadi tikve sa nekim drugim ovaj eh, političkim eh, strukturama koje nisu hrvatske, nego eto, žele tu ostvarivati neke svoje interese, onda je taj karakter zapravo nešto čega bi se trebao stidjeti i nešto š, sa čime svakako ne može biti predsjednik države Hrvatske, ali eto, kao što već smo imali iskustva nekih ranih, odnosno većine ranih predsjednika nakon Tuđmana, svi predsjednici su bili nešto je, što je zapravo na, na jednu, e, rekli bi, e, prevaru su postali predsjednici, jer su, dakle, cijeli taj snažna mašinerija u predizbornim kampanjama je bila upregnuta da ih prikaže kao drugačiji od onih kakvi zaista jesu i tako redom je bilo od, od, od mesića Josipovića eh, kako se zabil, dobro Kolinda je tu možda bila u jednom barem u prvom dijelu mandata svoje vrsna iznimka ali ona je kasnije kapitulirala u zadnjoj godini i, i počela je ovaj biti osoba koja imala sve osim karaktera na, ovaj karakter koji je milanović pokazao se odlično uklapa u, u karaktere i mesića i josipovića dakle tu su te ustaške guje zmije koje na sve strane ovaj gmižu pužu lete itd. i sad je tu naravno i taj za dom spremni koja je ovaj, jedna, jedna strašna insignija koja njima ne da spavati koja njih čini ono frustriranim nezadovoljnim A, koja je to po njihovom mišljenju i taj najveći neprijatelj Hrvatske države, jer on ništa drugo ne radi. Evo, kada pogledamo za njih, ovaj, tu, koliko je tu već nekoliko mjeseci, po čemu ćemo zapamtiti ovih nekoliko mjeseci mandata predsjednika Zorana Milanovića, po ničemu su što je od dva puta kratno na, na, u tim nekim prilikama protiv, protiv pozdrava za dom spremni i sad postavlja se pitanje pa dobro milanoviću ovaj, koji ti je nečime se ti je on jel, jel, jel to smisao ovoga što, što smisao te funkcije koju obnašaš ili ovaj, bi trebao imati možda neke, neke druge eh, zadatke kojima bi se trebao baviti ali upravo to što je on dakle što je na neki način se pokazalo u zadnje vrijeme da je, da je naj da ga najviše hvale evo četnici tamo iz Srbije ili iz Republike Srpske i da za njih je on, on postao jedna politička veličina, najbolji prijatelj njihov, to zapravo razotkriva Milanovića u jednom drugačijem svjetlu koji nije dobar za Hrvatsku, koji Hrvatsku vodi u uh, pravcu u pravcu iz kojega smo 90. godina u onom krvavom ratu ovaj uspjeli izaći. Ne znam eh, zašto i kako takvi, takvim stvarima eh, se Milanović eh, bavi, ali ovaj, eh, ako nastavi ovako, a mala je vjerojatnost da neće nastaviti, osim ako je ono što smo govorili, dakle, ta njegova potpora u kampanji za HDZ i za Miroslavu Škoru na ovakav način se obistinjuje, ostvaruje moguće da će nakon parlamentarnih izbora promijeniti ploču i da će se drugačije ponašati, ali o tom potom kada dođe vrijeme, odnosno kada prođe vrijeme izbora i kada vidimo kakav će biti novi odnos snaga u Hrvatskom parlamentu. A do tada, dragi prijatelji, vidimo se za 24 sata.